Zaboravite dosadno sjeckanje začinskog bilja. Zaboravite zgnječeno voće i povrće. Zaboravite tupe oštrice, nespretne noževe za usitnjavanje, zastarjele sjeckalice povrća i skupe uređaje za rezanje. Predstavljamo vam najnevjerojatniju pomoć u kuhinji, uvijek na usluzi. Predstavljamo Chop Chop, jedini i jedinstveni as sjeckanja. Zabavanje. Želim toplu dobrodošlicu u ovoj uzbudljivoj prezentaciji koju vodi za vas ekipa iz Snova, međunarodne teleprodaje Horst Fuchs i Pepi Rosler. Danas će vam Horst i Pepi pokazati kako ćete usitniti bilo što super brzo i na posve siguran način. Pogledajte kako se ni najmekše voće neće zgnječiti. Začinsko bilje usitnjeno je u trenu. Čak se i luk može narezati i oguliti bez da ste prolili i jednu suzu. Usitniti i sjeckati, nareckati, sve je moguće. Kako? Tajna je u ovoj super oštroj 34 cm dugoj oštrici od nehržajućeg čelika s automatskom brzo rezućom rotacijom. Oduševit ćete se nevjerojatnom moštrinom ove kuhinske senzacije i otkriti posljednji u nizu kvalitetnih proizvoda legendarne prove serije kuhinskih uređaja. Chop Chop, as sjeckanja! Horst, pogledaj ovo, imam ovdje Chop Chop iz prove serije proizvoda. Aha, odličan uređaj za sjeckanje. Svaki put kad u kuhinji moraš nešto narezati ili nasjeckati, trebaju ti razni električni dodaci. Sada se sve dešava ovdje unutra. Kako si do sada sjeckao začinsko bilje? Koristio si kuhinski nož, to je super za cirkulaciju u prednjem dijelu ruke. Ploča je pozelenila, upio se sav sok i svo esencijalno ulje koje možeš zaboraviti. Nema šanse. A sada s Pro V Chop Chopom kuhinja ostaje čista, jer ovdje se radi o zatvorenom sistemu. Ha. Vidjeti ćeš, ovo što imam je fino sjeckani kopar. Ne možeš ga bolje nasjeckati. Zadržao je esencijalna ulja. Sokovi su ostali unutra jer koristimo tako oštar nož. A s ovim odlično smišljenim sistemom, kada je već sve gotovo, ako ste nasjeckali malo previše, samo zatvorite poklopcem koji čuva svježinu. Sa svakim Chop Chopom dobivate dvije posude i dva poklopca. I vidjeti ćeš Horst. Yep. Zašto je tako poseban? 34 cm duga, posebno modelirana oštrica od nehrđajućeg čelika, oštra kao britva brijača. Može nasjeckati baš bilo što i to ćeš onda lako posipati gdje treba. Kada pretisnem ovako prema dolje, možeš vidjeti kako oštrica rotira oko svoje osi. Wow. To znači da se više ništa neće cijediti, niti će biti zgnječeno kao prije. A znaš, svi oni dodaci čine takav nered. Ha. Svi oni mali dijelovi i plastični dodaci. Sve što su radili bilo je gnječenje hrane. Tako ali je. Naš je uređaj doveden do savršenstva i mogu vam i to dokazati. Okay. Uzeti ću komad jabuke i ako želite komadiće jabuke, kada prvi put pritisnete, dame i gospodo, dobit ćete točno 6 komada. Da. A kada drugi put pritisnete, dobit ćete 12 jednakih komada. Ovo je super, što više puta pritisneš, to je sitnije. Pogledaj ovo. Oštrica rotira oko svoje osi. Tako ćete dobiti savršeno usitnjenu jabuku. Odlično za dodati u vaš zajutrak. Točno. A sada Horst, pogledaj. Nema električnih uređaja, čak ni profesionalnih, koji će nasjeckati orahe na komadiće. Dame i gospodo, Chop Chop je prvi uređaj s kojim možete odabrati da li želite grubo sjeckane ili fino usitnjene orahe bez da koristite ribež. Pritisneš 3-4 puta i evo velikih komadića za savršenu tortu od oraha. Aha. Savršeni rezultati su uvijek zagarantirani. Točno. Točno, ali ako želim da su sitniji, samo nastavim pritisnuti. Sada su oni fino usitnjeni. Jednostavno, lako, uvijek savršeni rezultat. Stvarno fantastično. Predstavljamo Chop Chop, jedini i jedinstveni as sjeckanja. Zabavanje. Oduševiti ćete se nevjerojatnom oštrinom ove kuhinske senzacije, legendarne prove serije kuhinskih uređaja. Svejedno radili se o tvrdom voću, začinskom bilju, mekom siru ili cijelim orasima, grubo ili pino, sve je perfektno nasjeckano u trenu. Kako je to moguće? Tajna je u super oštroj 34 cm dugoj oštrici od nehrđajućeg čelika sa automatskom, brzo režućom rotacijom. Češnjak ili luk mogu se nasjeckati i oguliti istovremeno bez jedne suze. Nikada više nećete zgnječiti svježe voće, ukusni i začinjeni premazi spremni u nekoliko sekundi. Nazovi sada i naruči odmah nevjerojatan Chop Chop ergonomskog dizajna, snažno kučište za oštricu i rotirajuća oštrica od nehrđajućeg čelika. Dobiti ćeš besplatno dvije praktične posude za sjeckanje zajedno s dva poklopca koji čuvaju svježinu. Proces sjeckanja odvija se u posudi, a tvoja kuhinja ostaje čista. Idealne za odlaganje, tvoje će namirnice dugo ostati svježe. Naravno, upute za uporabu i mnogo odličnih recepata uključeni su u cijenu. A ovaj sistem sjeckanja koji je oštar kao britva nećete koštati 549,99, čak ni 449,99, samo senzacionalnih 349,99 kuna. Ali to nije sve ako nazoveš sada i naručiš odmah, udvostručujemo tvoju ponudu i dobit ćeš još jedan Chop Chop set potpuno besplatno.
Ni to nije sve. Dobiti ćeš ovu veliku prostranu Prove dasku za rezanje, čija je redovna cijena 230 kuna, potpuno besplatno. Sigurnosne silikonske nožice na obje strane, posebna antibakterijska površina, praktični utor koji skuplja sokove, garantira ti vrhunsko i sigurno rezanje. I ova profesionalna Prove daska za rezanje također je potpuno besplatna. Još uvijek plaćaš samo nevjerojatnih 349,99 kuna. Nemoj zaboraviti upitati naše telefoniste o nevjerojatnom dopunskom setu Chop Chop sa dodatne 4 posude zajedno s poklopcima koji čuvaju svježinu, idealne su za odlaganje i na duže vrijeme. Uzmi telefon, nazovi i naruči odmah. Ova senzacionalna ponuda je jednostavno predobra da biste ju propustili. Prove Chop Chop je apsolutno obvezan za svaku kuhinju, uvijek pri ruci, jednostavna uporaba i lako čišćenje. Nazovi i naruči odmah, zaista zaslužuje.